Pa još ćemo oko toga razgovarati. Moram reći da me iznenadilo to što je ponovo dio oporbe predvođen u stvari Milanovićem odlučio opstruirati jednu odluku koja ni na koji način ne vodi ka odlasku vojnika u Ukrajinu, niti hrvatskih, niti bilo koje druge zemlje članice NATO-a. NATO se o tome, kao što sam pročitao i očitovao jučer, kaže da ta odluka nema nikakve veze sa odlaskom vojnika u Ukrajinu. Dakle, radi se o jednoj rutinskoj operaciji gdje bi nekoliko časnika hrvatske vojske trebalo ići u Njemačku i nevjerojatno je u stvari razina neistina kojim se služi predsjednik Republike i dio oporbe kada govori o tome. Da, mi ovdje idemo uz jednu državu kontra 30 država i postavimo si sada pitanje. U slučaju da dođe do nekih većih kriza, kojima i Hrvatska može biti ugrožena, što ćemo tada očekivati od naših partnera? Hoćemo li tražiti pomoć? Hoćemo li tražiti potporu? Mislim da je iznimno bitno da ljudi razumiju da lojalnost određenoj organizaciji, u ovom slučaju NATO-u, jamči da ćeš i sam imati zaštitu kada to bude potrebno. Pokazivati nelojalnost i isključivo se pozivati na prava, a zanemarivati obaveze, može nas dovesti u vrlo neugodnu međunarodnu situaciju u organizacijama kojima pripadamo. Prvo, još jednom ponavljam, zaista se radi o jednom besmislenoj tezi. Imate 30 zemalja koje sudjeluju u toj operaciji, u toj misiji. Dakle, zar zaista netko u Hrvatskoj misli da vodeći ljudi tih 30 zemalja žele izručiti svoje vojnike i dovesti ih u pogibelj? Znači, moramo se ovdje koncentrirati na ono što je istina. Ne možemo sada samo neutralno sa strane promatrati pa kaže premijer jedno, predsjednik države kaže drugo. Mislim da i vi kao predsjednici medija trebate građanima jasno reći što je istina, pročitati tekst te deklaracije, pokazati ga i tu će se vidjeti da nema govora o tome da ta odluka govori o odlasku hrvatskih vojnika u Ukrajinu.